Poštovani sugrađani, naš poznati Nobelovac Ivo Andrić je nekada zapisao: dođe vreme kad pametan zaćuti, glup progovori, a fukara se obogati. Kao da je poslikao naš Dimitrov, ali ko je Dimitrov? Dimitrov do 16. marta. Pozivam sve poštene, hrabre, pametne u Dimitrovdu, a nas je mnogo više, da 16. izađemo i glasamo za listu broj 1 Aleksandar Vučić. Zato što lista broj 1 Aleksandar Vučić je politička realnost i budućnost Srbije, a lista broj 7 je prošlost i utopija. Lista broj 1 pobeđuje u celoj Srbiji, a mi, građani Dimitrovgrada i pripadnici bugarske manjine, ne možemo sebi dozvoliti politički autogol koji se zove broj 7. Lista broj 1 donosi investiciju u Dimitrovgradu i otvara radna mesta. I ja vam to ne obećavam, nego garantujem, zato što sam to radio i 2005. i 2006. sa ondašnjim premijerom, a to ćemo raditi i sa budućim premijerom Aleksandrom Vučićem. Lista broj 7 je donela Dimitrovgradu politički revanšizam, koji ja i moja porodica najbolje znamo, primitivizam, populizam, zloupotrebu pripravnika u predizbornoj kampanji, zloupotrebu svih koji primaju socijalna davanja, jer to je nešto sa čime se ne ide u političku kampanju. U političku kampanju se ide sa programom koji pobeđuje i koji daje šansu svima. Понеже Демократическата партия на българите не участва на изборите, аз каним всички членове, симпатизанти, Общинския съвет, всички, които в продължение на години ме поддържаха, да подкрепят листа номер 1, защото ние винаги сме се борили за светата правда, за нея се бори и Александър Вучич, и аз, и всички ние в Царевод. Затова листа номер 1 побеждава в Царевод и след 16 и другите младсинствени партии, специално най-голямите, партиите на моите приятели, Пастор и доктор Углени, ще бъдат в следващото правителство.